Pozivanje dvanaestorice. Pozvao je k sebi svoje učenike i od njih izabrao dvanaestoricu koju je prozvao apostolima. Luka 16.13. Za nastavak svoga dijela, Isus nije odabrao učenost ili rječitost židovskog velikog vijeća ili silu Rima. Zaobilazeći samo pravedne židovske učitelje, veliki učitelj odabrao je ponizne, neuke ljude da objave istine koje će pokrenuti svijet. Namjeravao je te ljude obrazovati i obučiti za vođe svoje crkve. Oni su potom trebali naučiti druge i poslati ih u svijet s porukom evanđelja. Trebali su primiti silu Svetoga Duha kako bi bili uspješni u svom radu. Evanđelje se nije trebalo propovijedati ljudskom silom, ni ljudskom mudrošću, već Božjom silom. 3,5 godine učenici su bili podučavani od najvećeg učitelja kojeg je svijet ikada upoznao. Osobnim dodirom i povezanošću sa sobom, Isus ih je pripremao za svoju službu. Iz dana u dan hodali su i razgovarali s njim, slušajući njegove riječi ohrabrenja umornima i opterećenima, te promatrajući očitovanje njegove moći u pomaganju bolesnima i nesretnima. On nije davao naloge svojim učenicima da učine ovo ili ono, već je jednostavno rekao: slijedite me. U trenutku posvećenja dvanaestorice poduzet je prvi korak u organizaciji crkve koja je trebala nastaviti Kristovo djelo na zemlji nakon njegovog odlaska. Pogledajte dirljiv prizor. Gledajte nebesko veličanstvo okruženo dvanaestoricom koje je izabrao. Sprema se posvetiti ih za njihovo djelo. Preko tih slabašnih posrednika, kroz njegovu riječ i duh, on namjerava svakome približiti spasenje nadohvat ruke. S radošću i veseljem, Bog i anđeli promatrali su taj prizor. Otac je znao da će se nebesko svjetlo širiti preko tih ljudi, da će riječi koje će oni izgovoriti kao svjedoci za njegova sina odjekivati od naraštaja do naraštaja, sve do svršetka vremena.